Pozdrav svima. Evo danas ću početi sa recenzijama aplikacija. Prva aplikacija koju ću obraditi je hrvatska aplikacija Croatia Traffic and Weather. Iz razloga što je nedavno skupila 30.000 korisnika. Evo pa da otvorimo. Dakle, to je aplikacija u biti koja je napravljena pretežito za ljude u prometu i ljude koji se koriste prometom, turiste i slično. Dakle, ovdje imamo izbornik gdje znači možemo odabrati vrijeme, da vidimo vremenske prognoze, stanje na cestama, možemo vidjeti cestarine, nekakve točke interesa, možemo također vidjeti izvještaj korisnika koji su u biti i najbitnija stvar, možemo vidjeti prometne kamere koje su povezane sa HAKOM sustavom, cijene goriva, garaže, koliko ima slobodnih mjesta, onima koji daju informaciju, možemo vidjeti popis trajekta, važnih prometa, znači ovo su biti neke stvari koje bi više bile za turiste i slično. Evo, znači da pokažemo na primjer vrijeme. Evo, dakle imamo znači, za Zagreb Maksimir, možete znači vidjeti sedmodnevnu prognozu. I tako. Dakle, možemo odabrati neki drugi grad. Ovisi u kojem se nalazite. Dobro. Onda stanje cestama je biti povezano sa HAKOM i dobivate izvješće stanja na cestama. Izvješće korisnika, znači ovdje svaki korisnik može napisati nekakvu obavijest i staviti lokaciju, znači ako je negdje napravljena nesreća, korisnik obavijesti da je nesreća, napiše, to jest koristi svoju lokaciju i svi mi možemo vidjeti da je tamo nesreća pa možemo zaobići to mjesto. Evo, na primjer, ovdje vidimo policijska kontrola, možemo zaobići, evo vidimo Slavonsku aveniju, gužva, zastoj, vidimo točno na karti gdje je i možemo izbjeći. Dakle, aplikacija je vrlo korisna, hrvatski proizvod. Mislim da je cijena 1,99, nisam siguran, 1,99 dolara.